are djeca ja 25. prosinca 1990. 1900. danas vas na poseban način pozivam da molite da. Draga djeco, bez mira ne možete doživjeti rođenje maloga Isusa ni danas i u vašem svakodnevnom Zato molite gospodara mira da vas štiti svojim plaštem i da vam pomogne shvatiti veličinu i važnost mira u vašem Tako ćete naći, tako ćete moći širiti mir iz vaših srca u čitav svijet. Ja sam s vama i zagovaram vas pred Bogom. Molite, jer se to želi razoriti moje planove mira. Pomirujte se i pomozite vašim životima da mir zavlada u čitavoj zemlji.

трансцедентацію. Моживаний бумаго. Амен. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Санта Марія, майне девушку, хай про нас прохадорс. Агорі на ора ностра морт. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. <рес> Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.

Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена між жінками, и і благословений і предлона твого Ісус. Марія, Майдюдю, по поктори, на і на Амен. Радуйся, Марія, благодать, і повна Господь з тобою. Благословена між жінками.

Glória Maria, Mãe de Deus, é por nós, agora e glória a e a Santa Maria, de Deus, na hora da nossa morte, amém. Glória e Como era no princípio, agora e sempre, todos os séculos, os séculos, amém. Ó, meu amor, Jesus, perdoa os nossos pecados, livra-nos do fogo do inferno, leva ao céu todas as almas, Principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Maria, Sarissa, meu irmão. Dai-nos a paz, né? Intercedemos a vós. Ave, ave. ave Maria. Ave.

Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти тими жінками. и благословенный предлог на Твого Иисуса. Святая Мария, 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 Мария,

koji na nebesima, svet se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo <totim> Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen povod utrobe tvoje Isuse. Santa Maria, Mãe de Deus, lugar de nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. e do recebo. Os primeiros Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre.

Por nós, que a vida, vai as nossas ofensas, nós volamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos -te do mal. Amém.

sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Rupa Zdravo, Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama,

i da, da si za nas, nas svoje srce dao. Odmah ono je okrunjeno trnovom u krugi naših vijesti. O, znamo o, da, da nas se nas je, dan danas dan da moli što ne propadnemo. Isuse, sjeti nas se kada, kada sad zagriješimo. Po svom ono presvetnom srcu udjeli nam da se svi ljubimo. Nek ne stane mržnje među ljudima. Pokaži svoju ljubav. Mi te svi volimo i želimo da nas zaštitiš od grijeha svojim pastirskim srcem, uđi u, u naša srca, put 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 Mi smo još zatvoreni, jer, jer još nismo, nismo dobro shvatili tvoju tvoj ljubav. Put put u i daj o da ti otvorimo se Andžeo, gospodin, navijesti Mariju. I ono je zaopće na oboj dovedi. Zdravo Marijo, milosti puna, gospodin, s tobom blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen povod utrobe tvoje. Sveta Marija, majte li ovo štaku, osim i lošim, da zborimo ovo na Evo službenice, gospodine, neka mi bude poriješeno.

i prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, majko Božja, molim za naš srešnike, sada i na času Sveta Bogorodice, da dostani postane moročanje Hrista. Molimo te, gospodine, voli i suše naše, da mi koji smo s manjom su na vježnosti poznati

Божье, apros, to you yeah. Amen. nas utješe nas, svoje ruke stavi na nas, svome slinu preporuči, majko mira za nas. 25. studen 2023 draga djeco, neka ovo vrijeme bude isprepleteno molitvom za mir i dobrim dijelima, kako bi se osjetila radost iščekivanja kralja mira u vašim srcima, obiteljima i svijetu koji nema nade. Hvala vam što ste se odezvali na pozivu. Bogu hvala! U prvom slavnom tajstvu razmišljamo kako je gospodina naši Hrist reći